zdravstva. Ovoga tjedna Institut Ruđer Bošković predstavio je javnosti Europski digitalni centar inovacija, umjetna inteligencija za pametno zdravstvo i medicinu, AI for Health CRO. Od naših gostiju doznajemo kako će se suvremena tehnologija i umjetna inteligencija primjenjivati u medicini i tako pomoći i pacijentima i liječnicima. S nama su u studiju doktorica znanosti Nina Šesto, AI for Health CRO koordinatorica za zdravstvo. Nadam se da sam dobro rekla. Dobro jutro. Tako je, dobro jutro. Zatim doktorica znanosti Anja Barešić, koordinatorica projekta s Instituta Ruđer Bošković. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. I Ino Protrka, doktor medicine, specijalist obiteljske medicine, ravnatelj Doma zdravlja Zagreb centar. Dobro jutro i vama i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, rekli ste nam pred početak puno je akronima, pa idemo i krenimo redom objasniti barem neke od njih. Umjetna inteligencija za pametno zdravstvo i medicinu. Koji su ciljevi tog projekta i što ste u njemu sve osmislili? Ciljevi su omogućiti inovativnim tehnologijama koje se temelje na umjetnoj inteligenciji da uđu u hrvatsko, a onda i europsko zdravstvo. Tako da zapravo ubrzamo i olakšamo taj proces inovacija, njihov razvoj. Tu svrhu smo zapravo započeli s ovim projektom, traje 3 godine, osigurane su relativno velika sredstva, oko 3 milijuna eura. Pola novaca dolazi iz programa Digitalna Europa, a sa drugom polovicom nas sufinancira Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Znači, cilj je da startupi, male i srednje tvrtke, dobiju pomoć. Mi njima pružamo određeni tip usluga, znači pomažemo im da testiraju te svoje proizvode u nekakvim konkretnim stvarnim okruženjima, pomažemo im da pristupe izvorima financiranja kako bi mogli raditi taj razvoj, educiramo ih, radimo na njihovim vještinama i zapravo stvaramo taj jedan ekosustav, jednu mrežu među 16 partnera koji su u samom konzorciju i ostalim institucijama u zemlji i u inozemstvu kako bi zapravo ti startupi imali kome se obratiti za pomoć. Koji su proizvodi tih startupova koji ste spomenuli? Jesu li to aplikacije ili nešto drugo? O čemu govorimo? To su u pravilu aplikacije umjetne inteligencije, znači to je nekakav tehnološki proizvod koji pomaže, ubrzava, pojednostavlja, automatizira određene korake u radu liječnika ili medicinskog osoblja ili pomaže samom pacijentu. Sad kad smo već došli do te točke, koje su aplikacije u primjeni i u kojim klinikama? Znači, u Hrvatskoj postoji nekoliko aplikacija koje su zapravo u primjeni. Recimo, vrijedno je spomenuti da hrvatski program prevencije raka pluća se temelji na screeningu kojeg nakon toga analizira jedan AI modul. Također, u mnogim klinikama u Republici Hrvatskoj se koristi automatsko prepisivanje govora u tekst, što znači da liječnik zapravo diktira nešto što bi inače trebao natipkati u diktafon i to se automatski prepisuje u pisani tekst. S obzirom da je taj model istreniran na medicinske pojmove i na hrvatski jezik, on je poprilično točan i u samo nekoliko malih izmjena liječnik to provjeri, izmjeri i zapravo skraćujete ono vrijeme koje znate sjediti kod liječnika dok on tamo tipka da upiše nekakav nalaz, time ostavljajući više vremena za samog pacijenta. Doktore Protrka, klimate glavom, već ste koristili tu aplikaciju ili? Tako, u biti većinu, baš sam rekao neki dan Anji, većinu tih aplikacija koje se ovdje koriste, mi već u Domu zdravlja Zagreb centar koristimo ili ćemo ih tek sad implementirati. Speech to text nam je jedna od najkorisnijih stvari, jer kao što znate, većina pacijenata zna reći joj, samo je gledao onaj kompjuter, nije me ni pogledao, stalno je bio. Nažalost, mi moramo tu dokumentaciju voditi elektronski, onda je ovo jedan alat koji će značajno skratiti taj period, odnosno olakšati, odnosno dati nama više vremena da provedemo, kao što je Anja rekla, sa pacijentom. Tako da nam je taj speech to text jedan od boljih alata. Od ovih ostalih koje koristimo, recimo sada implementiramo taj MESI uređaj, gdje smo shvatili da imamo veliki broj kompleksnih pacijenata koji su sve stariji, koji imaju sve više kroničnih dijagnoza, psihičkih, socijalnih, fizičkih i tako dalje. I onda smo u suradnji sa Gradom Zagrebom pokrenuli projekt kompleksnih pacijenta gdje koristimo uređaj koji je mobilan, koji ima 12-kanalni EKG, koji ima spirometriju, koji patronažna sestra iz Doma zdravlja može doći kući pacijentu, napraviti kompletnu obradu, izmjeriti sve važne parametre kroničnog pacijenta i oni su u real time-u kod mene u ordinaciji, znači kod liječnika obiteljske medicine, tako da na neki način bajpasiramo ovaj jedan period za vrijeme pandemije gdje smo imali jako smanjen odaziv pacijenata, puno manji broj dolazaka u ordinaciju i sad ti pacijenti koji su inače možda teže pokretni, imaju svoje određene dijagnoze, možemo ih pratiti u stvari iz njihovog doma. Tako da to je jedna od aplikacija o kojoj sad upravo
testiramo kroz ovaj projekt. Za spirometriju ipak sestra mora doći doma, ne može se puhati u mobitel, ili? Ne može se. Za sada Pitanje što još će uvijek. biti za pola Nadamo godine, se da godinu će i dana. to. Mislim. Doktorice Šesto, tko je digitalna asistentica Megi? Malo nas upoznajte s njom. Pa evo, digitalna asistentica Megi je isto jedna takva aplikacija temeljena na naprednim tehnologijama i ona je zapravo nastala iz jedne potrebe koje smo prepoznali na kardiološkim pacijentima. Dakle, zapravo kronični pacijenti vrlo malo vremena u stvari provode u zdravstvenom sustavu. Većinu vremena oni su nekako prepušteni sebi, oni su doma i ono što mi vidimo kao klinika, isto tako postoje o tome i podaci, da veliki broj pacijenata zapravo ne uspijeva pravilno pratiti ni svoju terapiju, ni liječnički savjet, pa čak do 70% pacijenata unutar godine dana prestaje pravilno uzimati terapiju. I to su zapravo poražavajući podaci koji onda vode do rehospitalizacija, do loših kliničkih rezultata i u konačnici do prijevremenih smrti. I kada bi mogli implementirati pravilnu prevenciju i praćenje, puno toga bi se dalo izbjeći. I tu zapravo nastupa Megi, koja je jedan proaktivni sustav, dakle ona je razvijena na Infobip-ovoj platformi, tako da ona putem chata komunicira sa pacijentima na dnevnoj bazi, dakle ona je proaktivna, putem WhatsAppa ih kontaktira, pomaže im da oni prate svoje parametre kardiovaskularnog rizika, što uključuje evo, i krvni tlak, i kolesterol, i indeks tjelesne mase, pomaže im u njihovim životnim navikama da one budu bolje. Ali ono što je bitno, sve te podatke skuplja i istovremeno to gledaju liječnici. Sad kako to u naravi izgleda? Probat ćemo na meni kao modelu, može? Demonstrirat ćemo. Dakle, kako bi to bilo u kontekstu kućne upotrebe, dakle pacijent doma sebi izmjeri tlak, mi koji sa klasičnim tlakomjerima, dakle bilo koji tlakom. Treba znači imati nekakva predznanja u stvari. Mala, minimalna. Minimalna predznanja, makar Megi isto unutar aplikacije pacijentima i objašnjava kako se pravilno mjeri tlak. Dobro. Dakle, mi danas nećemo čuti njezin glas. Danas, nažalost, nećemo. Možda jednog dana u budućnosti. Možete ga vi simulirati. Tako da ona ima i edukacijski video materijale gdje onda liječnici objašnjavaju kako se pravilno mjeri tlak, ali zapravo vrlo je jednostavno. Pratite što radim, kako pogrešim, recite da je pogrešno. Ja sad ne smijem govoriti ništa. Da, vi ne smijete govoriti. Maju preuzim. Kako ćeš ti to? Ali ono što je bitno da ta dinamika mjerenja tlaka zapravo ovisi o statusu pacijenta. Dakle, onim pacijentima koji imaju učestale hipertenzijske krize, koji imaju nestabilan tlak, Megi će ih podsjećati i ujutro i na večer i ta frekvencija, dakle mjerenja tlaka će biti puno češća. Na taj način liječnici imaju više podataka o tom, ajmo reći, problematičnom pacijentu kojem treba postavljati terapiju. Ako je pacijent stabilan, onda on ide i na duže pauze, dakle ta mjerenja nisu toliko česta. Doktore Protrka, koliko su ovakvi sustavi komplicirani za liječnike, njihovo korištenje? U stvari nisu uopće komplicirani, olakšavaju nam. To je upravo ovo što je Nina rekla. Mi imamo situacije gdje pacijenti dođu kod liječnika i ja bi samo izmjerio tlak. I ta jedna vrijednost tlaka nama u stvari ne govori puno. Mogu čak reći da nam možda govori i ništa. Tako je. Znači, taj tlak može biti visok, može biti nizak, nama je bitno ovo praćenje. Dakle, ako pacijent doma mjeri tlak 3 puta, kao što ga Megi recimo podsjeća, i ako upisuje to u aplikaciju, mi to imamo u realnom vremenu, to nam je u biti zamjena za holter tlaka. Holter tlaka kao takav, liste čekanja su prilično duge. Ona nam je vrlo jednostavna i zanimljiva, ajmo reći, solucija koja to može zamijeniti. Tako da nama je ovo u stvari veliko olakšanje, jer imamo kontrolu, ajmo reći, na tom hipertenzijom, na tim pacijentom i ne događaju se ovakve situacije. Sad sam došao kod vas pa bi samo izmjerio tlak, jer kažemo te vrijednosti mi nemamo baš nekog velikog značaja. Kakva je budućnost, kako će se te aplikacije primjenjivati u drugim bolnicama? Ima jako puno tehnologija koje su u fazi razvoja. Činjenično stanje je da ti startupi koji razvijaju te tehnologije često zapnu na istim koracima, na istim problemima. Ideja je da zapravo skupivši te partnere na jedno mjesto, za jedan stol sa startupima, a ujedno i pacijentima i liječnicima se čuju njihove potrebe. Ideja je da zapravo imamo tamo i tijela koja su zadužena za regulativu i zdravstvene ustanove i akademsku zajednicu i tehnološke tvrtke i znači javne i udruge.
Zapravo da ubrzamo razvoj tih tehnologija, da ih čim više zaživi u stvarnom životu, da se ne zadržavamo na fazi razvoja i nekakvih teoretskih inovacija, da ne pričamo o njima hipotetski, nego da kad uđete u ambulantu da ih zaista i vidite. Ako još uvijek tlak nije izmjeren, još jedno pitanje, kako stariji kolege i kolegice reagiraju prema ovim novim metodama, novim tehnologijama? Koliko su uopće otvoreni za mijenjanje vlastite rutine u ordinaciji? Pa vrlo mogu čak reći, u startu su možda imali neki manji otpor, ali svi kasnije shvate s vremenom koliko im to olakša posao. I onda je besmisleno pružati nekakav otpor. Imali smo čak nekakvu brigu kako će stari pacijenti možda prihvatiti te aplikacije i tako, međutim onda im uvijek pomognu ili djeca ili unuci i tako dalje, uvijek je netko, ajmo reći, tek sevi i onda im tu pomogne, upiše te vrijednosti, izmjeri tlak i tako dalje. Tako da u biti imali smo puno veću brigu kako će neko stariji to prihvatiti nego što se u stvarnosti to pokazuje. Tako da imamo jako, jako dobar odaziv, neovisno čak o dobi. Smije li Ognjen sada progovoriti ili ne još? Ne. Inače se ovako dugo mjeri tlak ili smo imali manjih poteškoća? Pa ne, zapravo preporučuje se nekoliko puta izmjeriti tlak, pa onda uzeti srednju vrijednost. A njegov još uvijek nije reprezentativan ili? Da, skoro nisam imao. Ako visok tlak, 153/91, obično... To je od uzbuđenja što demonstriraš pred svekolikim Koliko uređaj pučanstvom. može pogriješiti puta? Ne može baš puno. A ne može baš toliko. Ovo bi bio povišen tlak, znači sve preko 140-90 je povišeno, ali opet se vraćamo na ono što sam rekao na početku, jedno mjerenje nam ne znači puno, posebno ne u ovakvim A uvjetima. je li ovo možda, utjecaj i kave koju je upravo popio? Sigurno je to pomoglo, drugo je li uživo je u prijenosu i tako. Ima li biti tremu trebali pred jedno kamerama? 10-15 minuta odmirovati, nakon toga što kaže Nina izmjeri 3 puta taj tlak i upravo zato nam je Megi tu super, jer podsjeća recimo na te stvari, na pravilno mjerenje tlaka i onda dobijemo puno realnije vrijednosti. Radio sam liječnički prije neko vrijeme, tako da ovo stvarno nije relevantan podatak, ali koliko onda ljudi u redu moraju 15 minuta odmoriti, izmjeriti tlak, provjeriti ako znaju sami koliki im je obično tlak tijekom dana. Ako nešto nije u redu, u kojem se trenutku onda javlja liječnik? Pa već Megi je tu prvi alarm, ona znači ako se ponavljaju povišene vrijednosti će poslati upozorenje. Znači sve preko 140, 90, čak i preko 120, 80 već ulazimo u jednu fazu u kojoj je dobro obratiti se liječniku kako bi se interveniralo makar ovim običnim metodama, prehranom, nefarmakoterapijskim metodama, a kad se radi o tlaku preko 140, 90, to je svako razlog da se obrati liječniku, pa da se onda ne nužno ide u stalnu terapiju, ali da se dogovori plan sa nadležnim liječnikom kako će se taj hipertenzija zbrinjavati. Koliko je još aplikacija u razvoju? Dosta i očekujemo kroz 3 godine da će ih biti sve više i više. U paraleli kako je nastajao projekt, dobivali smo sve više i više kontakata da zapravo startupi koji dosta dinamički nastaju na tržištu, da zapravo sve više okreće zdravstvenom sektoru, to je veliki potencijal. Odlično. Očekujemo vas onda ovdje s nekom novom aplikacijom. Sa ispravnim uređajem. Mislim da nije do uređaja, no dobro. Kao što su rekli, barem 3 puta dnevno treba izmjeriti, pa bi rezultati bili relevantni. Neka, hvala. U redu. Hvala vam lijepa na dolasku i hvala na razgovoru. puno ovako zanimljivih aplikacija vam želimo. Mi ćemo sada do naše Zlate koje želimo dobro jutro. Dobro vam jutro i pozdrav iz